Znači, mi iz 3C smo se za ovu akciju podijelili u 4 tima, to je izvedbeni tim, tim za reciklažu, medija tim i promo tim. Izvedbeni tim će po vrtu škole baciti glinene kuglice koje u sebi imaju sjemenku iz koje će kasnije izrasti biljka, a tim za reciklažu je išao po školi i u kutije skupljao boce i papir. Cijeli proces akcije pratio je medija tim koji je fotografirao i snimao video, a našu akciju je promo tim promovirao putem Instagram stranice škole te plakata koji su lijepili po školi. Uspješno smo obavili zadatak u određenom vremenu i zadovoljni smo kako je prošla akcija.